I tako cijeli dan. Ovako se trećaši škole Eugena Kumičića iz Velike Gorice ponašaju od jučer. Tad su za pojas zataknuli pedometre. Da se vidi koliko napravim koraka u jednom danu. Cijelo vrijeme ćemo ovak skipo i skako ćemo ovak. Rade što god znaju, samo da naprave čim više koraka. A sad je 11.178. 7.635 koraka. Korake broje i učiteljice i njih je to potaknulo da se više kreću, no priznaju da je s ovako motiviranim učenicima malo teže raditi. Čak i u mjestu poskakuju i kad se ne traži to od njih, malo ih je teže u nastavi kontrolirati. Djeca kao djeca odmah su pronašla i kako aparat prevariti. I ako se trese pedimetar, bit će što više koraka. A ja ne varam, zato što ne bi bilo pošteno. Osim ako i oni nisu odlučili ići lakšim putem, jer pet trećih razreda iz Velike Gorice uspoređuje se sa cijelim svijetom. Sudjeluje 2615 razreda iz 19 zemalja svijeta. Nama najbliže u Europi Njemačka, Poljska. Svaki dan djeca rezultat prijavljuju učiteljici. Ona izračunava prosjek po učeniku koji upisuje na internetske stranice natjecanja. Jučer prosječnih 19.720 koraka, što je čak 12 km po učeniku. Zvuči mnogo, osim kada se preračuna u potrošene kalorije. Dva hamburgera, 2,6 čokolada i 6 limenki kole. Nastave li tim tempom, do kraja natjecanja svaki od njih prohodaće 600 km, kao od Zagreba do Dubrovnika. Službeno kreću od Nijagarinih slapova. Tko dođe najdalje, najbolji je.